taj čovjek je dvije godine tvrdio da postoji nekakva organizirana paramilitarna desnica u Hrvatskoj, a ne 4-5 ludanja, dakle, imaš u svakoj državi, inzistirao da to SOA napiše u svoje izvješća, dakle, vršio pritisak na SOA. U dvogodišnjem izvješću napiše da postoji tamo neki zlikovci koji ga mrze zato što je on ono, sin oca nacije. A to nije realno. Dakle, ja takvo izvješće nisam vidio. I to mogu reći hrvatskoj javnosti. Jer kada bi postojalo, vjerojatno o tome ne bih imao pravo šutjeti. Dakle, tog nema. To izmišlja. Zato jer je ono naprosto egomanijak određene vrste i smatra da je on bio meta nekog napada pred Banskim dvorima. Od strane čovjeka koji nije ni provjerio, je li premijer u tom trenutku uopće na poslu. Dakle, mogao je bio to. Moja supruga koja je prolazila tamo sa autom, kao štićena osoba, 5 minuta kasnije je mogla dobiti taj metak u rikoševu. Mislim, paradoksalno, ali tako. To ne znači da je moja žena bila meta. Meta je bio sustav. I godinu, već dvije godine slušamo tu gnjavažu i teror nad medijima i nad SOA-om, da se kaže da eto tu postoji nekakva desničarska banda, koja se poput nekakvih ono mračnih nekrižara, ne znam čega, skuplja po papuku, psunju, svećevu, ono, lici i planira šta. A ti ljudi bi onda već bili pobogu procesuirani. To su kaznena djela, dakle i DORH bi nešto napravio. Mislim, te tipove, ako postoje, prvo pratiš, onda ih ščepaš. I onda završe u zatvoru. Jer to ne radi SOA, to radi državno odvjetništvo. Ja ne vidim ništa. Dakle, tu netko laže. Međutim, jedno je lagat da si uspješan i prikazivati lažnu sliku o sebi, drugo je lagat da su drugi sponzorirani od Rusa, to je opasno, a treće i najopasnije je lagat ovakve stvari i stvarati iluziju da postoji nekakva opasna milicija koja samo što se nije dočepala vlasti i osnovala konflikt. Gdje to?